stroj za automatsko lemljenje sa strojevima za montažu dvostrukih radnih platformi. Svestrano okrenuta glava za lemljenje, prikladna za sve točke lemljenja. Ujednačeni lim za mjesto lemljenja, dvostruka platforma za podizanje kapaciteta. Kompaktna veličina stroja prikladna za mali prostor. Kutija za čišćenje za automatsko čišćenje glačala. Prilagođeni uređaj koji savršeno drže proizvod. Dobar učinak lemljenja.